Ovo je nešto o čemu sam htio pričati već neko vrijeme. Vidite, kad se tiče fitnessa, općenito vježbanja, prehrane, stalno tražimo nekakve nove studije, nova znanstvena otkrića kako brzati mišićni rast, kako poboljšati gubitak sela. U principu tražimo nešto što će nam dati prednost na drugima i što bi nam omogućilo da uz manje truda u teretani, ajmo reći kod prehrane, sa manje žrtvovanja, dobimo više rezultata. Znamo sve o svakoj vježbi, istraživamo, znamo mehaniku svake vježbe, znamo to o ketozi, znamo to o raspodjeli makronutrijenata, znamo to o balansu dušika, a i dalje izgledamo za kurac. Realno gledajući, znate, oni dečki koji krenu u teretanu i sad, ono, ja sam bio takav govnar kad sam krenuo, realno, ono, mi smo snažni, mi smo jaki, misliš da si snažan, misliš da si jak, ono, ne znam, slikaš se, pokazuješ trbušnjake, ovo, ono, izgledaš kao kurac, gled, mislim, to je jadno. Realno danas, ja vidim mlade djevojke vani, ne mislim na takmičarke. Prosječne cure, znači koje vježbaju, dižu utege i proporcionalno na njihovu visinu imaju više mišićne mase nego što većina vas ima. Imaju više mase nego što sam ja imao tada, back in the day, kad sam ono mislio da sam snažan jak. Kurac, nisam danas jak, nisam snažan. Ne izgledam dobro, ali barem sam na tom putu da ću možda jednog dana biti jak. Možda ću dobro izgledati. Jel? Uzmimo za primjer likove u zatvoru, znamo na kakve likove mislimo. Vi, na primjer, vi trošite 50 eura na ovaj program treninga, trošite 50 eura na ovaj plan prehrane, 100 eura godišnje na članarine, na osnovne treninge. Što mislite koliko ovi likovi u zatvoru troše na treninge, na planove prehrane, na nekakve programe treninga, osnovne treninge? Što mislite koliko troše? Jebenog penija ne potroše. A izgledaju bolje od vas, snažniji su od vas i mogli bi vas razbiti. Dakle, o čemu je riječ? Njihov pristup treningu je ono što ih čini da tako dobro izgledaju i da su tako snažni. Naše tijelo je refleksija našeg pristupa treningu i općenito načina života koji živimo. Jel' tako? Što mislite kad bi vi, na primjer, došli nekom od tih likova i ponudili i znaš, ovako je, na primjer, izgleda neko koji je, gledate ovako, na primjer, koji ja tu, vratić, lijepo, ovako, majica, vior, i dođete vi nekom tom liku tamo u zatvoru koji tam vježba, onak sjedi i pogleda vas, a vi onak kažete, čujte, gospod, znate, ja vam za 50 eura ću vam prodati, znate, moj plan treninga je, dobit ćete 5 kila mišićne mase u mjesec dana, ili znate, tu ću vam objasniti sve o proteinima, o vitaminu D, kaj bi rekao, dao bi ti šamačnu i poslao u pičku materinu, realno, tako. Vidite, to je stvar. Ako ne promijenimo svoj pristup treningu, mi se nećemo promijeniti. Danas se previše se obraća pažnje na prehranu i na lijekove, na anabolike. Misli se da na primjer, neko dobro izgleda, steroidi su. Ljudi u principu ne znaju koliko steroidi malo utječu zapravo na napredak, realno gledajući. Mislim, sve se pripisuje nekakvim, ili genetici, ili ne znam, on ne ide na posao, ne mora ništa raditi, ili ne znam, uzima anabolike. I to, niko ne uzima obzir što ta osoba ubija se u teretani, što ta osoba zbilja živi taj život o kojem govori. To vam je isto koji, na primjer, kod nekih entrepreneura, kako bi rekao, poduzetnika. Na primjer, uzmite za primjer Ilona Muska, uzmite primjer Marka Zuckerberga, bilo koga. Mi svi vidimo 1% njihovog života. Na primjer, vi vidite njihovu slavu, vi vidite njihov novac, sad mislite, oni su tu. Ali ne vidite 99% mukotrpnog truda, mukotrpnog rada, godina truda, da bi se išta vidlo. Mislim, realno pitajte nekog ko je nešto postigao. Evo, na primjer, ja u kojem sam ja stadiju. Ovaj video, ovaj video, ovaj video. Znači, realno gledajući sat rada za ovaj video, 3 sata rada za ovaj video, sat rada za ovaj video, 2 pogleda, 1 pogled, 3 pogleda. Šta bi trebao odustati? Naravno da ne. Zašto bi odustao? Ja ovo volim raditi. Mene nije briga sad do kuće ovaj kanal ići. Ja ovo radim i uopće me nije briga realno o nekakvom ishodu toga. Ja ovo volim raditi. Radim zbog sebe, radim zbog vas. Vidite, ako nešto želite promijeniti u životu, ako želite zbilja promijeniti nešto u životu, najgora stvar koju možete napraviti je da se tješite, da je sve ok, da ste vi posebni. Jer vi ste posebni, jeste specijalni. A to je totalno sranje. Mislim, ako vi pokušavate tješiti sebe, ako se nekako uspijete uvjeriti da je sve ok, izgubit ćete želju za promjenom. Jer u čemu je stvar? Nekakav put pozitivne promjeni kreće jednostavno priznanjem da nešto nije u redu. Da, izgledam ko govno, da, slab sam. Da, siromašan sam, da, htio bi imati više novaca. Da, htio bi imati više mišićne mase.
Ako ne prihvatite da ste govno u tim nekim, znači, sferama svog života, nećete se htjeti promijeniti. Znači, put ka pozitivnoj promjeni počinje nekakvom ogromnom, sveobuhvatnom, jednostavno frustracijom, stanjem u kojem se nalazite. I onda, ako to prihvatite, ako kažete da, nisam zadovoljan tim, želim promijeniti, ili ćete, ako ste mentalno slabi, ćete lagano padati u depru i možda eventualno jednog dana, ne daj Bože, počiniti samoubojstvo. Ili ako ste mentalno snažni, ako imate bar zrnce borca u sebi, ćete jednostavno, će vas to frustrirati do trenutka da postanete bjesni, da ono, želite se promijeniti, da kažete da, ovo je moj život. Zašto bi ga neko kontrolirao? Ja neću prihvatiti ovo stanje u kakvom se sada nalazim. Ja ću se boriti za rezultate koje želim postići. Ja ću se boriti za način života koji želim živjeti. Jednog dana ćemo i onako umriti. Znači, kaj imamo izgubiti ako se pokušamo boriti za ono što želimo postići? Ako se borimo za ono što želimo postići, barem imamo neki kakav god postotak bio šanse, ali postoje. A ako se pokušamo tješiti i ne, kažemo da nema smisla se boriti, mi smo odmah u početku otpisali ikakvu mogućnost pobjede.